keks torta sastojci i potrebno je 8 do mleka 5 kašika šećera 4 kašike brašna 2 kašike kakao praha po želji rendana korica naranče 15 kom četvrtastog keksa 10 kom piškota 1 kašičica kakao 50 g čokolade 1 kašika ulja 80 g margarina priprema u mleku razmutiti brašno šećer kakao koricu naranče i staviti na ringlu da se kuva dok se ne zgusne. U vruće dodati margarin i izmešati dok se ne istopi. U kalup 30 x 10 cm staviti prijanjajuću foliju. Na dno sloj fila, poredjati petkom četvrtastog keksa, fil, keks, fil, keks, fil, piškote. Zatvoriti sa folijom i ostaviti u frižajder 3 sata. Izvaditi iz kalupa, posuti kašičicom kakao i isarati sa otopljenom čokoladom sa uljem. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.